Danas je ponovno oboren rekord. Informacija o 55 novih slučajeva zaraze COVID-19 potvrđuje pogoršanje epidemiološkog stanja u županiji, a još je gore kada se pogleda šira slika. Ono što zabrinjava da je u zadnjih 4 dana preko 130 novo oboljelih na području Brodsko-posavske županije. Dakle, u 4 dana tolika brojka. S Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije stižu upozorenja da bi broj novooboljelih u sljedećim danima i dalje mogao rasti, i to zbog većeg broja mikrožarišta. Svadbe su se još jednom pokazale kao velik problem, baš kao i tajenje kontakata. Epidemiolozi se susreću s različitim scenarijima. Riječ je o jednom gospodinu koji je nazvao epidemiološku službu i kazao da je postojala svadba gdje postoji puno oboljelih, a on evo zove jer je zabrinut za svoje dijete i pita što da napravi. Na moje izričito pitanje, jer je mene dobio, da li mi može kazati o kojoj svadbi je riječ, me grubo izvrijeđao i kazao da nije on mene zvao da bi on izdavao nikoga. I znate šta se desilo sljedeći dan? Sljedeći dan smo imali prvo oboljelu iz tih svatova. Situacija je sve ozbiljnija i u Brodskoj bolnici. Kako je istaknuto na konferenciji za medije koju je danas održao Županijski stožer civilne zaštite, zbog povećanja novih slučajeva očekuje se i porast hospitalizacija. Da smo u biti od jutra skrenuli u aktivaciju i COVID-2 zgrade koja se u ovom trenutku premješta. Odjel neurologije će se premjestiti na očni odjel, a očni odjel će koristiti iste prostore sa odjelom otorinolaringologije. Tako da u biti svakodnevno radimo niz organizacijskih prilagodbi koji odgovaraju izazovima koje nam taj dan, odnosno idućih par dana, pruža. Na ovaj način, ističe ravnatelj Samardžić, osigurat će se dodatnih 29 kreveta, što bi za sada trebalo biti dovoljno. Najveća prijetnja i dalje je preopterećenje zdravstvenog sustava i bolničkih kapaciteta. Na današnji dan imamo 47 djelatnika u samoizolaciji plus 18 pozitivnih djelatnika. I ponovit ću ovo što je profesor Citković napomenuo. Dakle, puno je među ovima u epidemiološkim podacima podataka koji govore o druženjima, rođendanima. Tako da evo, apeliram ponovo, a naročito na djelatnike, sve zdravstvene djelatnike, da shvate svoje strategijsko značenje u ovim kriznim trenucima. Koliko je situacija ozbiljna potvrđuje i najava mogućeg uvođenja dodatnih mjera, dok se one na snazi produžuju do daljnjeg. Do 1.11. je na snazi odluka o nužnim epidemiološkim mjerama za područje Brodsko-posavske županije. Evo, slijedom pogoršanja epidemiološke situacije, sve županije produžavaju svoje mjere, odnosno ukidaju one datume do kojih mjere vrijede, nadograđuju ih, mijenjaju, nadopunjavaju. Mi smo danas malo o tome razgovarali, no još nismo donijeli odluku. Imat ćemo sljedeći tjedan sjednicu stožera na kojoj ćemo donijeti konačni prijedlog. Ustrojava se i regionalna karantena u Orahovici, za što je 5 slavonskih županija potpisalo zajednički sporazum. Za sve pozitivne COVID osobe koje su asimptomatske i ne trebaju hospitalizaciju, i za one pozitivne osobe koje nemaju uvjete za izolaciju svojim domovima, i mi ćemo u tom smislu angažirati i rezervirati, odnosno staviti u funkciju od 1.11. odnosno 2.11. objekt koji je u vlasništvu Gradskog društva Crvenog križa iz Osijeka. Dakle, u Orahovici to su tri objekta sa ukupno 56 soba i 192 kreveta. U županiji je u samoizolaciji 670 osoba. Što se tiče kršenja mjera te samoizolacije, u prosjeku, ne znam, svaka 3 dana nađemo jednu osobu da krši mjeru samoizolaciju, i to ne ove zaražene, nego ove osobe koje su u samoizolaciji zbog zaraženih ili što su bili kontakti. Inspekcijski nadzori utvrdili su i nepridržavanje epidemioloških mjera na snazi. Hoće li one sljedećeg tjedna biti postrožene, ovisit će i o situaciji u sljedećim danima, pa su građani još jednom pozvani na odgovorno ponašanje.